Hrvatskog nogometnog saveza, puno vas čeka posla kada govorimo o nogometnom savezu, o reprezentaciji, ali je lovite zadnje one trenutke odmora? Pa da, evo, jučer sam bio na otvaranju jednog prekrasnog nogometnog centra Brdo u Sloveniji, gdje je bio i Gianni Infantino, gdje je bio i Teodor, glavni tajnik 20 zemalja, 3 člana izvršnog odbora i šta da vam kažem, ljubomoran sam na tuđu infrastrukturu i željno očekujem da naši političari krenu raditi za hrvatski nogomet, za hrvatski sport. Tražim ono što svi drugi u svijetu imaju. Kad vidimo ove naše jurišnike po Europi, dobro to se skupa izgleda. Reprezentativce. Pa da, imate dvije stvari. Da li će nam Modrić doći umoran ili odmoran? Da li će doći kao pobjednik ili kao vicekampion? Sve je to bitno za atmosferu i želimo svu sreću, jer moramo svi drukati za Real Madrid. Imamo Kovačića i Luku Modrića i nadam se da ćemo imati jedno lijepo finale. Zašto? Pa prije 2 godine točno se znaju i Simeone i Zidane. Točno znaju, snimljeni su svi. Svatko zna što treba napraviti i nadam se samo da će biti golova, da neće biti utakmica zatvorena, da će biti manje faula i da će više biti spektakla. Jedva čekaš okupljanje reprezentacije? Pa mi smo svoje napravili. Hrvatski nogometni savez je servis reprezentaciji i vjerujemo u izbornika Čačića, vjerujemo u igrače. Imamo prekrasan kamp u Francuskoj, imamo 2 prijateljske utakmice. E sad, sve na igračima. Kao bivši igrač mogu savjetovati igrače da se pripreme, jer samo snaga i odlučnost na terenu će ti dati uspjeh. Nespremnost ili nezalaganje, zna se povratak kući što ranije. A što ne želimo? A što ne želimo. I za kraj, Janica, pričali smo malo prije s njom, novo lice u, hajde recimo tako, u društvenom, političkom svijetu, ali nečemu što sportu može puno pomoći. Malo je s početka našeg razgovora bilo ovako gorčine, otišao si u Sloveniju pa si kao u nekoj drugoj planeti bio, u nekom drugom društvu. Misliš da se neke stvari promijeniti? Evo, samo da vam kažem, znači, pozabavimo se statistikom. Mi smo jedina postkomunistička zemlja koja nema aerodrom i koja nema stadion. Hoće biti to napravljeno na godinu? Da. Mi ga još nemamo. 2016. godina. Dovoljno govori da moramo se pozabaviti s brojkama. Ima novaca. Ponavljam, ima novaca, samo ga treba. Krivo mi je što 2020. za one bivše vlade nismo dobili jedno mjesto među 13 gradova da imamo, da budemo domaćini europskog prvenstva, ali eto, od politike samo tražimo brojke da se vrate sportu i da budemo dostojanstveni na tom polju. A zar je loše kopirati nešto od Mađarske, Slovenije i Slovačke, kad slovački nogomet dobije 40 miliona i to se dobro podijeli. Nažalost, tražimo nacionalni stadion, 25.000 ljudi. To može biti da ga preklaviciramo od Grupame iz Budimpešte, to je 45 miliona eura. Ima novca, ne može mi niko reći, ali da, ne da košta 300 miliona. Tu se mi uvijek zaigramo malo i odemo u nebo. Hvala ti, Davore, i manje sjedi dlaka, više osmijeha na licu. Dobro izgledaš. Evo. Pa ovo su mi zadnja 2 dana. U ponedjeljak sjedam u avion i letim 11,5 sati za Mexico City. Treba biti na Sokerexu, treba raditi i da, evo da vam dam malo. Bio sam jučer sa Zvonom. Zvone će imati isto jednu lijepo mjesto kraj predsjednika Infantinija, ali sačekajmo FIFA kongres i drago mi da i što više Hrvata u velikim institucijama svjetskog nogometa i drago nam je zbog toga. Sport nedjeljom je tu. Hvala, pozdrav svima.